Evo, lijepi pozdrav svima. Hvala vam što ste se odazvali pozivu na tiskovnu konferenciju Kluba Hrvatskih suverenista. Mi smo tijekom mjeseca svibnja pokrenuli prikupljanje potpisa kako bi izvješće o stanju robnih zaliha došlo na dnevni red, na raspravu, na plenarnu sjednicu. Smatramo da je u ovom trenutku to iznimno važno. Ja se evo i ovim putem zahvaljujem svim kolegama, saborskim zastupnicima iz većine oporbenih stranaka koji su dali svoj potpis i zajedno s nama podržali ovu inicijativu kako bi na plenarnoj sjednici raspravili ovo izuzetno važno pitanje. Naime, nalazimo se u kriznim vremenima i vrlo je važna kako energetska, tako i prehrambena sigurnost, a robne rezerve su upravo ono što nam to treba omogućiti. Isto tako trebam navesti kako je pred nama žetva i Hrvatska, bez obzira što je članica Europske unije, ne mora se baš toliko voditi načelom solidarnosti i Hrvatska može itekako, ima elemente i iz ugovora o funkcioniranju Europske unije i zajedničkog tržišta kako bi osigurala 400 tisuća tona pšenice koliko je potrebno za stanovnike Republike Hrvatske. Naime, u ovim izvanrednim okolnostima može se čak zatražiti zabrana izvoza, ali može se ići i na jednu blažu mjeru, a to je da država ima pravo prvokupa, kao što je to uvela Mađarska. Vidimo sada kako se ponaša Viktor Orban, vidimo kako se ponaša Mađarska, vidimo da je kod njih cijena motornog goriva 9,17 kuna i dalje, i to samo za stanovnike Mađarske, za sve ostale to nije, znači on može suspendirati apsolutno one osnove na kojima počiva Evropska unija, a to je sloboda tržišta, dok Hrvatska bi trebala bespogovorno slušati sve što nam dolazi i uvijek se voditi načelima solidarnosti. Tražimo da hrvatska vlada počne voditi računa o potrebama hrvatskih građana i da osigura ono što je u ovakvim kriznim trenucima izuzetno važno, a to je prehrambena sigurnost. Mi imamo dovoljno žitarica, ali nam se može dogoditi da 10 dana nakon žetve naši silosi budu prazni i da sve ode u izvoz. I to je činjenica. To je činjenica koja se ponavlja iz godine u godinu. Stoga mislimo da je izuzetno važno da na plenarnoj sjednici raspravimo stanje robnih rezervi i još jednom ću se zahvaliti uistinu svim kolegama saborskim zastupnicima koji su podržali našu inicijativu i pomogli nam da prikupimo tih 30 potpisa koliko je nužno da bi se točka koja je na dnevnom redu uvrstila i došla na raspravu na plenarnu sjednicu. Evo, hvala.